U Velikoj Britaniji je završeno veliko, veliko istraživanje u kojem se gledalo utjecaj COVID-a na djecu, utjecaj COVID-a na adolescente i na koji način su adolescenti, mladi ljudi, klinci ugroženi od COVID-a. Odgovor bi bio, ako ga, na primjer, želim baš pojednostaviti, odgovor je vrlo, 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 vrlo mali. Pa ajmo biti konkretni. Dakle, u Velikoj Britaniji je COVID-u pripisano više od 130 tisuća smrti. Dakle, više od 130 tisuća smrti. Od 130 tisuća smrti u Velikoj Britaniji umrlo je manje od 30 adolescenata, mladih i djece od COVID-a. To znači da je smrtnost COVID-a za adolescente, za klince 0,02 ili čak 0,01. Nalajmo, evo, 0,02%. Da se razumijemo, da budem potpuno jasan, da je jedno dijete, jedan mladi čovjek u 20. godini preminuo od COVID-a, naravno da je previše. Ali mi moramo govoriti ovdje i o tome da je više mladih počinilo suicid u lockdownu, i to nekoliko puta više nego što su, dakle, preminuli od COVID-a. Užasno puno je mladih ljudi se razboljelo, postalo depresivno, anksiozno, postalo pretilo, i to su sve teme o kojima se ne govori u mainstream medijima, i to su sve teme za koje ja vjerujem da će doći vrijeme kad će netko i odgovarati. Dakle, ako znamo da komorbiditet je taj kod starih i bolesnih najveći, to je i ovo istraživanje pokazalo. S ovim istraživanjem slaže se istraživanje iz Švicarske i Australije. Pustit ću vam link pa sve možete pogledati. I ako znamo da je drugi uzrok smrti od COVID-a pretilost, a treći uzrok je strah, onda se možemo s pravom pitati hoće li odgovarati u našem društvu oni koji su projicirali strah i paniku, koji su pozivali na lockdown, s time su uzrokovali sve ove bolesti druge o kojima sam govorio. A Nenad Bakić je dobro napisao jučer ili prekjučer na svom fejsu, sjećate li se onih koji su govorili da 14% djece koji se razbole od COVID-a imaju problema sa srcem. To se pokazalo kao laž, ali evo, stvarno me zanima tko će odgovarati za izgovorenu riječ i tko će na koncu polagati račun narodu koji vjerujem da će kroz pravne mehanizme boriti se i dalje za slobodu svoju, a onda, dakle, i za slobodu kao takvu unutar našega društva. Sve moramo napraviti što možemo da sačuvamo slobodu, da sačuvamo dostojanstvo za svakog našeg čovjeka, a onda isto tako da se borimo protiv suludih mjera poput COVID putovnice. Govorio sam o tome nebrojno puta, nema niti jednog argumenta za COVID putovnicu. Dakle, niti jednog argumenta kada znamo da i cijepljeni prenose virus, i u stvari, kao što znanstvenik Klaus kaže, COVID putovnice samo u stvari donose još veće probleme u društvu, jer tamo gdje ti misliš da je nešto sigurno, u stvari nema sigurnosti. Tako da, evo, još jedno pozivam na razboritost oni koji odlučuju i oni koji donose odluke, koji donose mjere. Dakle, prestanite sa brojanjem zaraženih. Plenković je to najavio, nadam se da će se to i dogoditi. Dakle, nema nikakvog smisla brojati zaražene, jer zaraženi ne znači ujedno da si bolestan. Prestanite sa skupim PCR testovima testirati ljude i da nekolicina ljudi postaju milijarderi na grbači hrvatskog naroda. Milijarderi, oko 4 milijuna kuna svaki dan se troši na PCR testove. O tom isto govorio Lauc, Bakić i ostali. Dakle, to je nevjerojatno i nedopustivo. Imamo nekoliko puta jeftinije antigen testove, ali dakle, ko će onda u džepiće stavljati lovu i lovu. I nedopustivo je da se ucjenjuje pogotovo sportaše, mlade ljude, na koncu bilo koga, da se cijepi. Hrvatski građani su slobodni, ako se žele cijepiti imaju legitimno pravo da se cijepe, a ako se ne žele cijepiti imaju legitimno pravo da se ne cijepe i ne smiju radi toga trpjeti na bilo koji način, baš na bilo koji način. Pa evo, javilo mi se dosta sportaša, sportskih klubova. Uskoro ćemo organizirati nešto za javnost, jedan istup, gdje su klubovi konsternirani sa odlukama saveza, gdje se emocionalno ucjenjuje i na druge načine, da bi trebali cijepiti igrače. Igrači, naravno, u mladi ljudi u naponu snage odbijaju se cijepiti protiv COVID-a, i sad je tu velika frka po klubovima, pa mi ćemo ići vrlo jasno
ja ću ići kroz zastupničko pitanje, kroz tiskovne konferencije, kroz u suradnji s drugim klubovima moramo prekinuti ucjene saveza. Sportaše se ne smije ucjenjivati s nikakvim cijepljenjem. Idemo jako, idemo do kraja za slobodu svakog našeg građanina.